Samopouzdanje ne znači da se ti onako kao dobro osjećaš u vezi toga kako izgledaš. Samopouzdanje podrazumijeva dubinsko prihvaćanje sebe, ljubav prema sebi, onako duboka ljubav prema sebi. Kad sebe voliš do daske, do dna, do kraja. Samopouzdanje podrazumijeva da si super svjesna svoje genijalnosti, ali isto tako si super svjesna i svih svojih nesavršenosti i sa svim tim si onako super, ok i fenomenalno sve to zajedno nosiš. I sve te svoje karakteristike doslovno rokaš, sve ih onako ponosno nosiš, sa svim si zadovoljna, jer sve to skupa, taj cijeli miks, cijeli taj bućkuriš zapravo tebe čini jedinstvenom, autentičnom i posebnom osobom. I kad imaš ovako razvijeno samopouzdanje, onda nema veze da li će netko izvana doći, nešto ti reći, prigovoriti, baciti neku kritiku, nema veze, ti znaš da su to sve nekakve prolazne stvari, jer ti znaš ko si ti si onda moćna žena, samopouzdana i nezaustavljiva.